Centar je osnovan prije godinu dana, registriran je kao udruga. Ovo je ogledni primjer civilnog društva, udruge kako bi se trebala baviti. I s čime bi se trebala baviti ako imate viziju, ako nešto hoćete i ako nešto znate. Prije nego sam osnovao centar doktora Ivana Šretera, sam došao do dokumenata i odnio sam Berislavu Živkoviću, odvjetniku, i rekao sam: pogledajte molim vas, ako vi mislite da tu ima pravne osnove da se podigne kaznena prijava, ja ću osnovati centar i to ćemo dovesti do kraja. Kad je Berislav mi rekao nakon mjesec dana, kad je pogledao dokumente, rekao je da to je to. I krenuli smo u to. Berislav je jedan od odvjetničkog ureda. Centar ima još jedan odvjetnički ured koji radi na drugoj kaznenoj prijavi, koji ćete isto mediji za jedno dva mjeseca biti pozvani, predstavljeni i ovo. Ovo nije mržnja. Centar nije mržnja. Centar hoće istinu. Da se zna tko je organizirao, tko je pripremao i tko je izvršio agresiju na Republiku Hrvatsku. Do sada su uzimani pojedinci iz koje kakvih paravojnih formacija koje su bile 1991. godine na području Istočne Slavonije, govorim zato što je ova kaznena prijava za područje Istočne Slavonije, gdje su oni suđeni kao pojedinci. Iz ovih dokumenata se vidi da sa svim tim pojedinačnim četničkim grupama, od Belih Orlova, od Šešeljevaca, od Arkanovaca, upravljala, naređivala i kontrolirala JNA. Zvijezda petokraka je upravljala sa svima njima.